Ćao ljudi, dobro mi došli. Polako se okupljamo. Ja ću onako malo vas pozdraviti polako. Ćao Ivana. Vidjeli ste u najavi da je ovo jedan onako full lagan live, početak tjedna, početak proljeća, da onako se uvedemo u novo doba, godine. Ćao Milica, Marija, Petra, čao curke, čao Burki. Kako si ti budan već? Aha, kod tebe je 6, dobro. Šaljem vam puse. Baš mi je drago vidjeti tako kad se pridružujete, pogotovo u ovim prvim minutama, onako, da bi vam dojam da ste se radovali, čekali. I možete mi odmah na početku napisati, šaljem ti puse. Možete mi napisati pošto kada nemam goste u live ili kad nisam negdje gost, onda onako volim iskoristiti tu priliku da po imenice vidim tko ste i otkuda ste. Možete mi napisati otkuda ste, tako da se razmijenimo s informacijama. Za one koji ne znaju, ja sam u Zagrebu. I tema današnjeg live-a, iako onako ajmo reći da nije tema kao što to inače bude, jer kad je tema onda zaista nekako gledam da imam sugovornika pa da dobijete dvije perspektive na određenu temu. Pozdrav za Čačak, za Austriju. Ali s obzirom da ćemo danas naglasak staviti na uvjerenja i vrijednosti vezano za radionicu koju ću održati 11.4. Dakle, traće 3 sata. Reprogramiranje uvjerenja. Kako je uopće došla ideja za tu radionicu? Pozdrav za Rijeku, Morena, Francuska, wow, baš super. Divno je to što nam omogućuju ove društvene mreže, da doslovno sa jednim klikom se povežemo, da biramo gdje želimo biti, ali tako, bez obzira gdje se fizički nalazimo. Bar Crna Gora, wow, super. Milica, pošto si se već javila, znaš koliko mi se ljudi javlja iz Podgorice? Pozdrav za New York. I cijelo vrijeme mi govore kao kad budeš imala seminar u Podgorici, kao obavezno dolazim. I ja sam tako onako sretna i mislim se imam više poziva za Podgoricu nego za Zagreb. Tako da radujem se svakom pozivu i eto, ova da kažem globalna situacija, putujuća situacija, čim malo mekša, vjerujem da ću mi, kako kaže Nada Vučević, da će joj dupe vidjeti puta. Tako i meni. Što sam htjela reći vezano za ovu radionicu? Zašto baš ta, jel tako, od raznih radionica koje mogu biti. Htjela sam ovu zato jer sam shvatila da je tu uzrok problema, ili da ne kažem problema, da se upravo u uvjerenjima nalazi uzrok zašto ljudi ne postižu one ciljeve koje žele. I ja sam nekako razmišljala, naravno želim napraviti radionicu u kojoj ću vas naučiti kako postaviti ciljeve, kako ih razložiti na korake i kako ih u konačnici i ostvariti, ali da bi mogli planirati ciljeve, da bi mogli postaviti ciljeve, da bi mogli razraditi te ciljeve onako kao poslovni plan, kao svoj privatni plan, prvo trebamo vidjeti zašto do sada ih niste uspjevali ispuniti i postaviti tako dalje. A razlog su uvjerenja, jel tako? I sada kad se obraćam vama, ja se obraćam vama iz pozicije da sam ja bila netko tko je, znači meni nikad nije falilo ideja, zaista cijeli život, što kažu moji, živim u oblacima, dakle zaista sam cijeli život spojena sa tim svojim idejama, sa maštom, toga mi nikad nije falilo, no falila mi je poveznica između onoga što zamislim
i onoga što vjerujem da mogu ostvariti. I to su upravo uvjerenja. Znači ono što vjerujemo o sebi da možemo, da ne možemo, da smijemo ili da ne smijemo. I to je ono što ćemo raditi na radionici, da će vas doslovno istresti iz cipela. To ne znam nježni način kako da to kažem, ali stvarno iz te energije sam i napravila tu radionicu. Dakle, ne sad ćemo mi malo pričati, uvjerenja su ovakva, vrijednosti su onakve, znači ništa to. Šaljem ti pusu, Anđela, velika pusa i tebi. Dakle, ova radionica će baš biti u onako aktivnoj, pokretačkoj energiji gdje sam i u storijima napisala za koga radionica je i za koga radionica nije. Jer zaista ovo neće biti predavanje gdje ćete nešto čuti, poslušati, pa možda kao ako vam se bude prohtjelo ćete primijeniti. Dakle, ne. Ovo je transformacijska radionica, 3 sata intenzivnog rada na sebi. I to je za sve one koji kao žele raditi na sebi, pokušavaju raditi na sebi, ali eto baš danas nemaju vremena ili baš im se djeca rano bude ili baš su, ne znam, ovaj tjedan umorni ili imaju puno posla ili nešto. Dakle, ta 3 sata će biti izuzeti od svih izgovora na svijetu i 3 sata ćete doslovno pisati šta hoćete, šta želite, šta ne želite, šta vjerujete, šta ne vjerujete i zašto. Znači, zašto. Prolazit ćemo kroz vježbe. Ja si tu skicirala. Znači, prvi korak. Šta kažeš, Anđela? Hoćete li Jaci i ti uskoro imati live? Pa ne znam, nas dvije to onako spontano kad osjetimo jedna i druga. Imali smo ga sad nedavno i naš zadnji live je baš bio na temu tko sam ja, identitet, uvjerenja i vrijednosti. I svakako vam preporučam da pogledate taj live, pogotovo vi koji ćete se prijaviti na radionicu. Dakle, preporučam vam da obavezno pogledate taj live, zato jer će vam tamo već puno stvari sjesti i otvorit ćete se za sve ono što ćemo raditi na radionici. Jer na radionici će zaista biti rad. Znači, seminar, webinar su predavanja. Ja pričam, vi slušate. Radionica je nešto gdje radimo. Dakle, ja vama kažem šta vi radite, a vi radite to za sebe, za svoje najveće dobro. I zato sam napisala za koga nije. Znači, nije za one koji samo govore da žele promjenu, ali u stvari ne žele. Za one kojima ne pada na pamet dovesti se blizu granice svoje komfort zone, kojima ne pada na pamet dovesti se u provokativno stanje gdje će preispitati svoje odluke, svoje navike. Dakle, to nije radionica za takve. Ovo je za one koji žude za promjenom, koji čekaju taj trenutak ne znam koliko dugo i koji su doslovno već napravili sebe, pripremili za prvu moguću priliku koja će im doći i sad im se ukazala ta prilika za ta radionicu i oni će ju obje ručke uhvatiti i reći hvala Bogu da je napokon napravila tu radionicu, da 3 sata odvojim za sebe, da posvećeno radim na svojim vrijednostima, na svojim uvjerenjima, da upoznam sebe. Dakle, u ta 3 sata ćete upoznat sebe više nego što vas poznaje cijela vaša rodbina, zato jer ćete provesti 3 sata potpuno fokusirani na sebe i na ništa drugo. Ok. Pozdrav za Čačak. Slobodno mi pišite pitanja ovdje, tako da osim što mi šaljete puse, mašete, dakle to je sve jako slatko, ali imat ćemo puno veću korist od konkretnih pitanja. Kada će biti neki taj seminar uživo, na primjer, kojeg planiram za sad kad nam krene proljeće, baš bi voljela održati svoj prvi, kad kažem live, ono to tako ima drugčiju dimenziju, kao uživo, fizički uživo,
tada ja to vidim da ćemo se svi nakon predavanja grliti, ljubiti i razmjenjivati. A sada bi baš voljela da mi pišete pitanja, dakle vezana za uvjerenja, vezana za vrijednosti, vezana za radionicu, vezana za rad na sebi. Šta je to što vam i dalje nije jasno? Šta je to što i dalje ne kužite, zašto ja non stop pričam o tome? Šta je to što vas zanima detaljno za radionicu, a da ja nisam spomenula? Jer vrlo je moguće da nisam još spomenula neke stvari, a kad vi pitate, onda ću ja znati vam odgovoriti. I to je poanta komunikacije. Da ne treba svatko od nas znati sam reći sve što bi kao trebalo, nego da ono što nas zanima da pitamo, da ono što nam nije jasno da pitamo, jer kada pitamo ono što nas zanima, tada imamo priliku dobiti odgovor. Kada ne pitamo, onda ne dobijemo odgovor, ne zato što osoba ne želi odgovoriti, nego zato jer ne čita misli, zato jer ja ne mogu znati što vam je bitno dok mi to ne napišete. Pa eto, sad ću proscrollat ovdje da vidim. Ćao ljudi. Šta mi pišete? Mašete i šaljete srčak. Ajmo pitanje. Želim konkretna pitanja. Od mahanja nema promjene. Vezano za radionicu. Ok, šta te zanima? Ne znam koje ti je ime. 161111991. Šta te zanima vezano za radionicu? Dakle, datum 11.4. nedjelja, počinjemo u 10.00. Moći ćete se uključiti ranije, održavat će se preko Zooma, trajaće 3 sata, imat ćete jednu onako mini 5-minutnu pauzu. Milana, bravo Milana, hvala ti na predstavljanju. Šta kažeš, kako se Romana pripreme za radionicu i kako su tvoja očekivanja? Kako su moja očekivanja? Ovo je cool. Moja očekivanja je da, kao što sam rekla, da će vas izuti iz cipela sa ovom radionicom i da vam neće biti nimalo ugodno i da ćete možda za vrijeme radionice se misliti ajme želim pobjeći, ali kad ju završi da ćete reći Isuse kako sam zahvalan što nisam pobjegao, kako sam zahvalan što sam se prijavio, kako sam snažan, kako sam moćan, kako se osjećam slobodno, kako se osjećam sada odgovorno prema sebi, zato jer sam napokon upoznao sebe, zato jer sam napokon shvatio zašto ne uspijevam ostvariti ciljeve koje želim, zato jer su mi vrijednosti takve i takve, zato jer su moja uvjerenja takva i takva, zato jer za ciljeve koje želim ostvariti trebam imati drugčiji set uvjerenja. Dakle, moja očekivanja su da ću nakon radionice biti zasuta vašim spoznajama, vašim impresijama, gdje ćete reći ovo je najbolja stvar koju sam sebi u jednu nedjelju mogao priuštiti i da shvatite da vam jednostavno ne može ponedjeljak nakon te nedjelje biti isti. Znači to je nemoguće. Nemoguće je kad nešto naučiš da više ne znaš, kao bicikl. Nemoguće je da spoznaš nešto o sebi, šta vjeruješ, zašto to vjeruješ, kad si počeo to vjerovati, od koga si preuzeo to uvjerenje. Da li si to razvio, podsvjesno to uvjerenje u 5. godini života od susjeda, zato jer se desila neka emocionalno snažna reakcija. I tebe podsvjesno to uvjerenje doslovno usmjerava kroz ostatak života do dana današnjeg na donošenje odluka koje uopće nisu u skladu sa ciljevima koje želiš ostvariti. Koja je razlika između uvjerenja i vrijednosti? Evo, Milice, kažem, dakle, live sa Jadrankom, sat vremena smo pričale, dakle, o uvjerenjima, vrijednostima, odnosno identitetu. Također ću u detalje na radionici objasniti šta su uvjerenja, šta su vrijednosti i radit ćemo vježbe definiranja. Znači, provest ću vas kroz vježbu u kojoj ćete upoznati, neki po prvi puta, sebe će upoznati sa svojim sistemom vrijednosti. Znači, doslovno ćete kroz vježbu vidjeti od velikog seta vrijednosti koje postoje, različiti ljudi imaju različite vrijednosti i ne postoje točne i netočne.
I vrijednosti nisu uvijek jednake, znači one se mijenjaju kroz život. Nešto što nam je bilo vrlo vrijedno prije malo me straha. Pa neka, uopće ne želim ublaživati efekt koji će se desiti, a zašto to tako govorim? Jer sam ga ja prošla. Zato želim da se uvijek sjetite da sam ja bila u toj poziciji gdje sam bila izgubljena, gdje nisam imala pojma kako da napravim sljedeći korak kada se ne vrtim u krug. Dakle, ja sam bila u toj točki gdje sam onako mislila se, znaš ono, šta više, kao nagomilavala sam znanja, a nikako mi nije išla primjena. I onda sam shvatila da ja ne trebam više znanja, nego da trebam više primjene i da trebam vodstvo koje će mi reći trebaš napraviti to i to na taj i taj način. I kad sam ja napravila to, ja, iz svog iskustva, znači ono, kad sam sama posvetila svoju energiju, svoje vrijeme sebi i kad sam doslovno 3 sata napisala koje su moje vrijednosti, kad sam spoznala svoja uvjerenja, kad sam ja zaista na papiru pročitala i osjetila šta ja vjerujem, meni je bilo jasno kao dan zašto ja ne ostvarujem one želje, one ciljeve, one ideje koje želim. Znači onda mi je bilo, pa nije ni čudo. Nije ni čudo uz ovakva uvjerenja što, kao dobro je da si ikako uspjela išta ostvariti s obzirom na ovo što si vjerovala i u kakvoj okolini si živjela. Okolini u smislu također seta vrijednosti i uvjerenja. Super, sad ste mi se raspisali. To želim. Kažem, ovo mahanje je sve super, no od toga nema promjene, ljudi. Dobar dan, Tasiću. Da, ne morate se plašiti radionice, kažem, strašno je samo onoliko koliko ste ograničavali sebe. Znači oni koji su se manje ograničavali, njima će biti manje strašna, oni koji su se više ograničavali, njima će biti, ajmo reći, izazovnija, ali što je veći izazov, to je veće oslobođenje. Tako da progres se i dešava, odnosno progres je i snažniji kod onih koji će se uhvatiti u koštac sa tim izazovom sebe. Kaže Minja Femić. Draga Romana, šta ako ne možemo spoznati, odnosno osvijestiti tačno sva uvjerenja koja nas koče? Pa zato radionica. Dakle, imam konkretne vježbe, dakle, koje sam sama prošla. Želim da to znate, da sve što vama komuniciram, da ja to nisam kao negdje pročitala, pa ja sad to vama dam. Znači, to su sve metode, alati, vježbe uz koje sam ja odgulila sate i sate i tjedne i dane i godine sada. Dakle, postoje vježbe, doslovno vježba kroz koju prođeš i saznaš i dobiješ spoznaju i onda kažeš, znači ja vjerujem to. Tako da kad kažeš ako ne možemo spoznati, naravno da je teško spoznat sam koja su ti ograničavajuća uvjerenja, jer ono što vjerujemo, mi mislimo da je to istina. I onda ne možeš ni znati da ti je nešto ograničavajuće kad za tebe ne postoji drugačija istina osim toga. A kako onda saznaš? Tako što ti dođe druga osoba sa drugim uvjerenjem i onda kad ona kaže svoje uvjerenje, ego kaže, Bože, ovaj nije normalan. Ako se makneš, udaljiš iz ega, ako se staviš u promatračku poziciju, onda možeš reći, znači postoje ljudi koji vjeruju i drugačije od mene, vezano je za istu stvar, a onda postoji onaj treći korak gdje se ti pitaš, ok, dakle imam to svoje dosadašnje uvjerenje, imam to uvjerenje druge osobe, pa onda još pričam s ljudima, dakle ne osuđujem ih, nego doslovno gledam na različita uvjerenja kao blago. Zato jer ako imam svjetlo plavu boju, tamno plavu i srednje plavu, kako ću ja znati da ovo srednje plava, ako nemam za usporediti tamno plavu i svjetlo plavu? Kužite? Tako isto s uvjerenjima. Znači, ako netko vjeruje da su, bogati ljudi, da su kriminalci, a netko vjeruje kako su bogati ljudi, obrazovani i društveni ljudi. I sad, znači to, ajmo reći, mogu biti oprečna
mislim, dobro, ne moraju biti čak ni oprečna, ali su drugačije su perspektive na bogate ljude. I sad te osobe kada se spoje, one će razmijeniti ideje. I ne znam da li ste već čuli za taj primjer, da li sam vam rekla, kada dve osobe se nađu i razmijene po euro, svaka ode sa 1 eurom. A kada se dve osobe nađu i razmijene svoja uvjerenja, svoje ideje, svaka osoba ode sa po 2 uvjerenja, sa po 2 ideje. I sad zamislite kada na radionici gdje ćete dobiti kompletne setove uvjerenja za usporedbu. Dakle, ja neću vama na radionici reći šta vi trebate vjerovati, jer to samo vi znate šta vi trebate vjerovati u odnosu na ciljeve koje želite ostvariti. Ja imam svoje ciljeve i ja doslovno prema ciljevima koje želim ostvariti mijenjam svoja uvjerenja. A mijenjam ih tako da kad čujem šta drugi ljudi koji su ostvarili ono što ja želim ostvariti, šta oni vjeruju, onda ja vidim šta ja vjerujem, gdje sam, koliko sam bliska. Dakle, ako ja želim, nam pojma. Evo, sad sam, sinoć sam baš gledala dokumentarac o Tonyu Robbinsu, znači čovjek je jedan od najpoznatijih svjetskih motivacijskih govornika. I ako sada ja kao motivacijski govornik želim graditi svoju karijeru u tom smjeru i to je moj cilj. Dakle, onda ja prvo što trebam je vidjeti tko je već postigao taj cilj. I sad uzmem za primjer Tonya Robbinsa. I onda kažem, ok, dakle, on već ima u svom iskustvu ispunjenje tog cilja, šta taj čovjek vjeruje? I onda ja proučavam njega i kažem, aha, dakle, on vjeruje ovo, on vjeruje ovo, on ne vjeruje to, on ne vjeruje to. On primjenjuje ovo, on primjenjuje ovo, on ne primjenjuje to, on ne primjenjuje ovo. Znači, vidim kakve navike ima, kakve navike odbacio, u šta vjeruje, u šta ne vjeruje. I kada proučim njega, dakle, ja tada mogu reći, usporediti sebe da vidim gdje sam ja od toga. To se zove modeliranje. Znači, to je ono što djeca rade sa roditeljima, jel tako? Role models. Znači, djeci su roditelji uzori i djeca modeliraju ponašanja i navike i uvjerenja roditelja. I sada ako roditelji imaju, ako djeca imaju jednake ciljeve kao i roditelji, onda će im uvjerenja roditelja biti korisna ako su roditelji ostvarili te ciljeve. Ali ako roditelji nisu ostvarili svoje snove, a djeca su modelirala uvjerenja svojih roditelja, osuđeni su na jednaku propast. Dakle, trebamo modelirati one ljude koji su već uspjeli ostvariti ono što je i naš cilj. Eto, valjda sam odgovorila na pitanje. Šta ako ne možemo spoznati? Ok, to jesam. Ajmo dalje. Pozdrav iz Meca. Tako ja imam znanje, ali ne znam kako početi. Počneš tako da se prijaviš na radionicu, odvojiš 3 sata za sebe i 3 sata rešetaš po svojim uvjerenjima i onda u ponedjeljak poslije te radionice kažeš wow, ja sam počela i ne samo da sam počela, nego ja sada poznajem sebe, ja znam šta vjerujem i ja znam šta me do sada kočilo da ostvarim ono što želim. Jer nikad nije problem u cilju, nikad nije problem u želji, ideji. Dakle, to je neograničen potencijal. Doslovno sve što zamislite, čega se sjetite, to možete i ostvariti. Samo je pitanje koliko ste sebe onemogućili svoj potencijal uvjerenjima. Uvjerenja su doslovno kao granice, kao carine i težimo tome da budemo Schengen, jel tako? Da ako se naš cilj nalazi, ne znam, u Njemačkoj, a mi se nalazimo u, na primjer, Hrvatskoj, cilj nam je da možemo slobodno doći do te Njemačke bez da postoje kao koje kakva ograničenja, jel tako? Da se metaforički izrazim. Samo ljudi postave sebi cilj ili čak ga ne postave kao cilj nego kao želju, ja bih htio ovo, ali znaš, ništa toga, jer 3 točkice, odnosno 2 točka i zato jer vjerujem to, zato jer su me uvjerili da nisam sposoban, da nisam dovoljno dobar, da nije to za mene, da je to rezervirano za nekog drugog, da se to ne dešava meni nego tamo negdje, ne znam, u Americi. Tako da to se dešava na radionici. Da shvatite
da, ne da shvatite, nego da odredite vrijeme kada ćete 3 sata primjenjivati znanje, svo znanje koje ste do dana današnjeg skupili. Kaže, što ćeš ti sa nama koji smo daleko? Znači, online radionica, ja i onako radim s ljudima, najmanje s ljudima iz Hrvatske, najdalja zemlja je Island s kojom sam radila, mislim zemlja sa klijentom, jer apsolutno cijelo svoje poslovanje obavljam online, uopće ne uživo kao fizički, uživo sve obavljam i individualne konzultacije i online radionice obavljam putem video meetinga, video poziva, video sastanaka. Tako da Mirela, Mec, ne znam gdje se to nalazi, ali gdje god da se nalazi, udaljene smo samo jedan klik. Da kažemo, ništa nije strašno, već oslobađajuće sa romanjenim vježbama. Hvala puno, draga Irena. Evo, Irena zna kako to raditi sa mnom i kako je to uhvatiti se u koštac sa svojim neslužećim uvjerenjima. Kaže Minja, hvala na odgovoru, to vrijedi probati. Da, svakako, ja ne bi samo rekla probati, jer je to isto... Aha, Mec je Francuska, super, baš lijepo. Da, kaže Minja, vrijedi probati. Baš sam jutros na storiju, desio mi se tip feller i napisala sam da ću u live-u odgovarati na vaša pitanja, to sam htjela napisati, a na kraju sam napisala ogovarati. I kad sam kasnije vidjela taj story, doslovno sam vam ponovno to šerala i da vam skrenem pažnju koliko jedno slovo samo radi razliku u kontekstu, u poruci koju prenosimo, u informaciji koju prenosimo. Ja se uvijek sjetim svog profesora iz fizike kad smo radili pretvaranje iz grama u kilograme, i sad radili smo sa velikim decimalama i ako pogriješiš onaj zarez za 1 nulu, meni je to tad bilo kao, a šta sad, 1 nula lijevo desno, on je rekao, pa kada bi moja plaća bila samo za 1 zarez više, ja bi bio jako sretan. Naravno, tada ja to nisam baš pretjerano shvaćala, danas shvaćam itekako. I to je isto vještina. Znači, vještina je osjetiti šta želiš reći i umjeti izraziti to na točan način na koji želiš, kako bi osoba preko puta točno razumjela poruku koju si ti željela prenijeti. Jer inače je desio se šum u komunikaciji. Kaže Micek, Duškica, hoćemo imati meditaciju na radionici. Duška mi voli ove nježne metode. Pa nisam razmišljala o meditaciji, ali mogu vam uvesti, dobro, ajde, uvešćemo meditaciju. Kada odradimo vježbe, onda ćemo zadnjih 5 ili 10 minuta napravit ću jednu meditaciju integracije, da doslovno sve ovo što smo podigli na površinu, kada iz naftalina izvučete sva svoja uvjerenja, sve ono što je dio vas, kad sve to izvučemo na površinu, kad onako vam bude pred očima, kad vidite Isuse Bože, zar sam to sve ja, onda ću zadnjih 10 minuta napraviti jednu relax meditaciju u kojem ću vas omađijati da se integriraju sve te spoznaje, da se integriraju sva ta znanja do kojih ste došli ta 3 sata i da vas vratim u stanje ravnoteže. Hvala ti, Duška, na ovom prijedlogu, baš je bio koristan i evo zapisat ću si ga. Znači, meditacija. By the way, oni koji misle meditacija da ćete ići u neko stanje transa i to, ne, to će biti meditacija više u smislu da ćete posvetiti 10 minuta svog života disanju i razmišljanju o disanju. Tu se dešava integracija. Dakle, kao koji su upoznati sa uređivanjem videa, onaj rendering,
kao kad napraviš, editiraš sve u videu, ne znam, staviš naslov, muziku, efekte, boje, titlove, znači to sve te elemente spojiš i onda pustiš rendering. Znači doslovno da se to sad sve spoji u jednu kompaktnu cjelinu. Tako ćemo mi isto kad napravimo ove 3 vježbe kroz radionicu, onda ćemo na kraju pustiti kroz tih 10 minuta meditacije, da se opustite i da sve što ste spoznali da se onako spoji u jednu kompaktnu cjelinu. Da vidim šta još. Ti si meni došla kao poklon, gledala sam klipove na YouTube i sviđa mi se. Mirela, hvala ti puno, drago mi je to. Oni koji ne znaju još za YouTube kanal, iako moje uvjerenje je da svi ljudi znaju koji me prate na Instagramu da imam YouTube. I da imam web stranicu i da imam Facebook stranicu, to jest ne stranicu nego profil, baš od danas. I onda se ispostavi da nije tako, nego da imaju ljudi koji su isključivo na Instagramu i njih baš boli briga za ostale ove platforme. Iz moje perspektive to u paketu, kao u stilu pa imam sve to, kao u stilu ovdje Instagram mi je glavni, tu pišem, iznosim svoja mišljenja, dijelim slike, storije i to. Ajmo reći na dnevnoj bazi, samo u interakciji s vama. YouTube mi je onako baš kao po temama kad snimam videa, a Facebook je mreža koju sam ja, čak ako kažem najmanje posvećena, ću pretjerati, zato jer ja nisam uopće posvećena, nego doslovno ono što objavim na Instagramu povezani račun i to se onda onako automatizmom objavljuje i tamo, jer nekako ne rezoniram baš sa tom mrežom, opet znam da imaju ljudi, pogotovo ajmo reći malo starija populacija, mislim kad kažem starija mislim na tipa, ajmo reći od 35 nadalje, ili jednostavno ljudi koji više favoriziraju Facebook. Tako da odlučila sam da iako ja nisam baš tamo aktivna u smislu komentara i to, da ipak imaju mjesto gdje mogu doći do videa i do tih objava i tog svega što radim, što dijelim s vama. Šta još? Aha, by the way, baš sam jutros snimila onaj video o postu što sam vam obećala prošli tjedan. Video u 2 dijela jer traje 40 minuta, pa sam ga podijelila u 2 videa od 20 minuta i stvarno vam preporučam da ga pogledate ako vam je predugačku komadu. Eto, zato baš sam ga i podijelila u 2. Jedan prije ručka i jedan poslije ručka. Dakle, tu sam bila ispričala također o svojim uvjerenjima vezano za hranu, vezano za jelo, vezano za nejelo, vezano za zdravlje, za fizičku izdržljivost i tako dalje. Tako da to svakako može biti odličan uvod i za radionicu. Šta još? Šta sam zaboravila od ovih tehničkih stvari? Ja neko me sjeti, neko kome su tehnički detalji bitni, nek me sjeti šta od toga valja još napomenuti. Ajde još jednom da kažem, dakle 11.4. Samo malo. 11.4. nedjelja od 10 do 13, znači 3 sata u komadu, online radionica putem Zooma, reprogramiranje uvjerenja, cijena 25 eura. Aha, prijavljujete se na mail romana.lifecoach@gmail.com. Znači u biti na Instagramu, na ovom, kako se zove, znači na mom profilu imate onaj kontakt ili email, već ne znam kako piše, to kad kliknete automatski vas vodi na vaš mail i tamo pošaljete prijavu i kada pošaljete prijavu, dakle dobit ćete u pravilu mail sa uputstvima za plaćanje i priključivanje. Šta još? Čekajte da malo predahnem. Aha, inače ja sam sad na postu i sad sam u procesu posta i sad sam prešla na 40 sati kako nisam ništa jela i pijem vodu, limunadu, kavu i čaj. Kava bez šećera, mlijeka, odnosno
aha, to sam vam zaboravila čak reći u ovom, sad sam se sjetila u videu. Šećer može, ali onaj eritrit koji ima 0% kalorija, tako da ne kvari post. Eto vidite. I nakon 40 sati nejela mogu ovako pričati. Da vidimo šta kaže Ivančica. Radionica će nam pomoći u promjeni uvjerenja koje nismo uspjeli sami ili nismo imali hrabrosti. Hoće li, na primjer, ta vođena promjena naših uvjerenja utjecati, na primjer, naše misle o napadu, panike, anksioznosti? Svakako. Svakako. Zato jer nekome može biti cilj pronaći novi posao. Nekome može biti cilj, ne znam, ostvariti partnerski odnos. Nekome može biti cilj osloboditi se napada panike, osloboditi se anksioznosti. Dakle, sukladno cilju koji želite postaviti, vi ćete otkriti koje uvjerenja sadržite u svom vrijednosnom sustavu, što je za vas istina vezano po tom pitanju, po tom cilju. I onda kad shvatite šta vi vjerujete, onda ćete razumjeti zašto ne možete ostvariti taj cilj. Imančica, razumiješ? Tako da ljudi koji imaju napade panike, anksioznost, to znači da oni ne vjeruju u svoju psihičku, emocionalnu stabilnost, odnosno da vjeruju kako ona ovisi o nečemu drugom. Kužite? Da balans psihički, fizički i emocionalni, duhovni, da ovisi o nečem izvanjskom. I dakle, kad skužiš da je to tvoje uvjerenje, onda znaš šta je uzrok ponavljajućim napadima panike. Zato jer ti vjeruješ da ti nisi sposoban biti u balansu. A kad promijeniš to uvjerenje, onda jednostavno ga namjestiš, uvjerenje naštimaš da ti služi ostvarenju tvog cilja. I ako je tvoj cilj, a sad ću prvo reći u negaciji, kako često ljudi kažu, cilj mi je prestati biti anksiozan, onda neće reći cilj mi je prestati biti anksiozan, nego cilj mi je postati psihički stabilan ili emocionalno stabilan. Tako? Cilj mi je biti u ravnoteži emocionalno, psihički i fizički. Dakle, uvijek trebamo ciljeve postavljati u pozitivnom aspektu, a ne joj, ne želim biti bolesna. To nije cilj, tako se ne postavljaju ciljevi, jer samim time kada preokreneš, ajmo reći, želju iz negativnog konteksta u pozitivan, već tu otkriješ koje ti je uvjerenje. Dakle, čim ti kažeš ne želim više biti bolesna, to znači da je tvoje uvjerenje da si bolesna. A čim kažeš moj cilj je postići emocionalni balans ili psihički balans, ti si već postavio namjeru, težnju, već si postavio kurs u kojem ideš. I zato je bitno, zaista je krucijalno kako izgovaramo stvari, kako ih definiramo. Šta još? Može li preporuka za neke meditacije koje si koristila u borbi s anksioznošću? Hvala ti, ljubim te. Evo, odmah da kažem, ja sam sebe toliko isprogramirala da riječ borba u mom životu uopće ne postoji, jer borba više ne rezonira sa mnom. Nekada ranije sam ja isto se borila sa strahovima, borila s viškom kilograma, borila s ljudima koji mi crpe energiju, borila sam se sa školom, borila sam se sa, nemam pojma, sa gužvom u prometu. I dakle, dokle god se boriš, mislim, s kim se boriš? Sam sa sobom se boriš, prestaneš se boriti. Znači, borit se znači imati ruke u gardu. Spustiš ruke i više se ne boriš, jel tako? Dakle, nisam koristila nikakve meditacije za borbu s anksioznošću, nego meditacija služi da omogućiš svom tijelu stanje balansa. Zato jer u meditaciji se ne boriš, nego budeš u miru, dišeš i poštuješ sebe na način da si prisutan tu, da ne razmišljaš šta će biti kasnije, šta će biti za sekundu, šta će biti za 2 sekunde, šta je bilo ujutro, šta je bilo prekjučer, nego si tu. Znači, meditacija zažmiriš, dišeš, fokusom, mislima si usmjeren na dah koji ti ulazi u nosnice,
koji ti puni tijelo kisikom i na dah koji izlazi iz tebe i koji iz tvog tijela iznosi sve ono što tvom tijelu nije potrebno. To se nadam da razumijete, da sve što izdišete je ono što tijelo je reklo hvala ti, ovo mi ne treba, hvala ti, ovo mi ne treba. Tako da preporuka za meditacije, evo, preporučam ti da na YouTube odeš znači na mom kanalu imaš jedan poseban popis za reprodukciju sa meditacijama, a imaš i popis za reprodukciju kako raditi na sebi i jedna od metoda su meditacije. Ima čak više videa o meditaciji. Čak ima video, meditacija i tablete, jer evo često se to dvoje dovodi u pitanje. Dakle, videa ima, preporučam ti da ih pogledaš i da primjenjuješ. To je najbitnije, jer ništa ne vrijedi pogledati 20 videa o meditacijama ako ne sjedneš i 5 minuta ne provedeš meditirajući. I dakle, ne ideš kao ja sad idem 5 minuta meditirat kao u smislu da moraš biti uspješan, pod navodnicima da kažem, nego idem probat vidjeti kako je to 5 minuta disat i razmišljati o dahu i samo o tome. Dakle, meditacija je metoda s kojom znatiželjno provjeravate sebe koliko ste sposobni, koliko umijete biti fokusirani svojim mislima isključivo na jednu stvar bez da vam misli lete okolo. I to što će vam misli otići negdje, to ne znači da ste neuspješni, nego je umijeće koliko puta ćete se uspjeti vratiti na dah. Na primjer, ja kad sam jako uzbuđena oko nečega, evo recimo sad, pa ajde sad za ovu radionicu, i sad ja kad bi meditirala, pogotovo nakon ovog live-a gdje mi je sad onak, glava mi je puna informacija svega što sam rekla, zato jer ja slušam to što govorim, kužite, dakle, ovo sve što govorim i moje tijelo sluša i pamti, moj sistem. Dakle, nakon ovog live-a kad bi ja sad išla meditirati, meni bi bilo izazovno držati svoj fokus, svoje misli usmjerene isključivo na dah, zato jer bi meni non stop iskakali pop-upovi, kao joj, jesi rekla datum, jesi rekla ovo si spomenula, ovo si odgovorila, ovo si dobro objasnila, definicija ova, vježba ona, pa možda bi mogla ovo, pa vidiš, meditacija je super prijedlog. Dakle, mozak bi doslovno izbacivao to o čemu sam, evo sad skoro zadnjih sat vremena pričala, ali to ne znači da sam neuspješna, nego je upravo to poanta da iz cijelog tog brloga misli, obaveza, želja, htjenja, ciljeva, koji se svi nalaze u budućnosti ili u prošlosti. Znači ja bih razmišljala ili šta još mogu pripremiti za radionicu koja će biti za 3 tjedna, ili šta sam rekla u ovom live-u ili šta sam rekla na storiju. Dakle, to nije sadašnji trenutak. Sadašnji trenutak je to je sadašnji trenutak. Dakle, sad dišem i isključivo mislim o tome kako dišem. I to je to. Svijet se i dalje vrti u ovom trenutku. Ali moj fokus isključivo na meni i mom bivanju. Dakle, ne u budućnosti, u prošlosti. Tako da meditacija se vježba, to je doslovno vještina, discipliniranje uma, discipliniranje misli. Koliko dugo umijete biti fokusirani samo na jednu stvar bez da vam vrludaju misli okolo. Onda kaže, ajde društvu postavljate pitanja da ne budem sama i dosadna sa pitanjima, imala bi puno za pitat. Super Mirela, znači upravo si sad pokazala svoje uvjerenje. Dakle, ajde društvo postavljajte pitanja da ne budem sama, nisi sama, postavljaju i drugi. Ali taman i da nitko nije postavio, to ne znači da interesantnost tvojih pitanja ovisi o tome da li drugi postavljaju ili ne. Kužiš? A obično imamo običaj vjerovati da ako mi jedini postavljamo pitanja da smo onda dosadni, zato jer smo naučeni kao možeš jedno, možeš 2 puta, aj dobro i 3, ali 4 već smaraš. Dakle, to je uvjerenje
koje je itekako, koje nije prirodno, a možete vidjeti da nije prirodno prema djeci. Zato jer dijete kad 5 puta traži istu stvar, neće pomisliti joj, jesam ja sad možda dosadan ako tražim 6. put. Ne, pitaće i 6., i 7., i 10., i 100. put. Dokad ne dobije odgovor koji želi dobiti, dokad ne dobije onu stvar koju želi dobiti. Dakle, vratiti se u dječji mod i osloboditi se uvjerenja da smo dosadni ako nešto pitamo. Dakle, sve što želite pitati, pitate sada, jer upravo razlog zašto sam ja odvojila ovo vrijeme je da vam mogu odgovoriti na pitanja koja imate, jer je meni, znači vi meni činite uslugu kad postavite pitanje, jer ja ne znam sama postaviti sva pitanja koja su vama bitna, razumijete? Ja postavljam pitanja iz svoje mape, a vi postavljate pitanja iz svoje mape. I onda meni puno lakše kad vi pitate mene iz svoje mape, pa onda ja vama dam odgovor na ta vaša pitanja. Ajmo dalje. Jedva čekam buru da odnese tvrdo ukorijenjeno uvjerenja i dopusti nova da se ukorijene. Super, da, ovo je fin moto. I ja se isto baš sam postavila namjeru te energije. Dakle, nema mlako, nema labavo, klimavo, jer od toga ništa. To je za neke druge situacije, gdje pričamo, gdje se grlimo, gdje razmjenjujemo iskustva, gdje smo podrška jedni drugima i to je sve super, ali za promjenu treba stiska. Znači, uvijek se sjetite, kad razmišljate o svojim uvjerenjima i o radu na sebi, sjetite se teretane, sjetite se trbušnjaka. Znači, evo, ja ne znam način kako imati trbušne mišiće, kako raditi trbušnjake, a da je nježno. Eto, ja ne znam to. Ako neko zna, neka mi kaže. Dakle, tako isto i ova radionica. Na ovoj radionici mijenjamo doslovno strukturu. Znači, kao što nakon vježbe snage transformiraš svoje tijelo, mišiće, mišićnu definiciju, tako ćemo ovdje mijenjati vašu osobnu definiciju na način da će definicija koju ćete napraviti će biti u skladu sa ciljevima koje želite. Jer ne može definicija vas, vaše osobnosti, vašeg karaktera biti različita od definicije osobe ciljeva koje želite postići. Kužite? Zato se ne dešavaju, zato se ne ostvaruju. Dakle, to je moraš biti osoba koja želiš postati. Znači, budeš sada onaj tko ostvaruje te ciljeve. Ja sada moram imati one navike, uvjerenja koje ima, da spomenem ovog Tonija Robbinsa, da bi mogla ostvariti ciljeve koji nam se preklapaju, jel tako? Onda kaže Minja, ja baš imam taj problem da me ljudi pogrešno razumiju, čak i kad mislimo isto, nekako kao da pričamo dva jezika. Pa to nije ništa čudno, ja sam isto tako cijeli život se osjećala neshvaćeno, da objašnjavam rukama i nogama, da me niko ne razumije. Dok nisam naučila da mi ljudi govorimo različitim mozgovnim jezicima, da su neki ljudi su vizualci, neki ljudi su auditivci, neki su kinestetičari, znači da osjete. I tu je taj ogroman prostor gdje se doslovno izmijeni komunikacija, zato jer imamo fokus na različitim stvarima. Dakle, onom ko je vizualni tip, njemu je bitno, njemu je fokus na određenim stvarima, onaj ko je auditivni tip, njemu je fokus na drugim stvarima, ovaj ko je kinestetičar na trećim. Dakle, to je nauka, to je NLP, mislim, ja sam zato svoj život posvetila tome da izučavam što više tu nauku, da sebe što više oblikujem kroz tu nauku i da kada to probam na sebi, da onda kažem, ovo fakat radi i onda osmislim radionicu i onda to radim s vama. Zato jer nije fora da samo ja budem super, nego je fora da svi budemo super, jel tako? Onda kaže, da li imaš neki trik da napraviš switch između loše i dobre misli? Ovo pitam u smislu overthinkinga. Na primjer, ja ponekad uspijem izaći iz tog stanja molitvom, ali to je kratkoročno rješenje. Pa u biti switch je to. Znači, kako napraviti switch između dobre i loše misli tako da pomisliš na misao koju želiš. Kažeš to je kratkoročno rješenje, to znači da ga nisi dugoročno koristila. Zato jer
kako nešto postaje dio nas, naše navike, našeg uvjerenja. Tako što ćemo to dovoljno puta ponoviti dokad, znate ono, laž koja se ponovi 1000 puta, 1001 put postaje istina. To je to. Dakle, sad zamisli koliko puta si ponovila tu lošu misao, da je ona prva koja tebi izlazi u ono, zamisli svoj mozak kao Google i ona riječ koja je najčešće korištena, ona ti izlazi prva u pretraživanju. Kužiš? Dakle, sada trebaš dovoljno puta staviti prioritet, dati prioritet ovoj pozitivnoj misli. Kad kažem pozitivnoj, mislim na ono koja ti je ugodna, dakle, koja ti koristi, koja ti služi. Dakle, kada dovoljno puta svjesno oduzmeš energiju loše misli i svjesno ga usmjeriš na dobru misao, tada će se desiti dugotrajni switch. Molitva je fantastična metoda, zato jer molitvom osnažujemo vjeru u sebe. Znači, mi se pouzdamo u sebe da smo sposobni tražiti i da smo sposobni dobiti, jel tako? A to je isto i u meditaciji. Onda dalje, ja imam problem s promjenom uvjerenja, ne toliko sa osvještavanjem, hoće li biti tehnika za promjenu uvjerenja, tako je. Znači, promjena je upravo to. Ti vjeruješ jedno, ja ti kažem drugo uvjerenje. I ti odmah sebe vidiš. Aha, jeste vidjeli na storiju jučer kad sam vam rekla, da li ste pročitali onaj tekst o Naomi što sam pisala? Znači, to je tekst koji je pun uvjerenja. To su sve moja uvjerenja. Što sam ja napisala u tekstu, to su moja uvjerenja koja sam ja preslikala na svoje dijete. Dakle, ja sam nju naučila da vjeruje to što sam napisala u tekstu. I onda sam vas pitala da provjerite koliko ste osjećali otpor u sebi dok ste čitali taj tekst. Zašto? Zato jer se na taj način provjeravaju uvjerenja. Ako ja ispričam svoju priču, ispričam vam šta ja vjerujem, šta je za mene istina, vi čitate to i naš sistem, mozak, automatski filtrira, znači automatski uspoređuje. Tako radimo, ja kažem vam da smo kompjuter. Dakle, vi čitate ono što sam ja rekla, što je moja istina, i automatski, podsvjesno se radi paralela, usporedba. Aha, ona vjeruje u život poslije smrti, ona vjeruje da možeš pričati sa dušama, anđelima, ona vjeruje da svi ljudi dobri, ona vjeruje da ne postoje zločesti ljudi, nego tužni, povrijeđeni. Dakle, vi sad to čitate i automatski Ćao Zizis. Baš sam sad na modulu na masteru razmišljala gdje si i da li ćeš nam se pridružiti. Hvala ti puno na ovim divnim riječima. Dakle, što sam htjela reći za usporedbu uvjerenja. Dakle, vi šta god da čitate na svijetu, ne znam, novinski članak ili bilo koju objavu, vi automatski to uspoređujete sa vašim sistemom, odnosno gledate kroz oči vaših filtera, vaših vjerovanja. I onda kada se ono što vi vjerujete i ono što čitate poklapa, onda kažete, kako je ona pametna čovječe, kako je ovo super rekla. A kada vi vjerujete u nešto drugo, a čitate različito od toga što vjerujete, onda kažete, šta ona priča, tu uopće ne razumijem šta priča. Znači, to je to. Mi vjerujemo ono što vjerujemo i poimamo svijet kroz naše naočale, kroz našu istinu. I sada je samo pitanje da li smo voljni iskoračiti iz tih naočala, da smo voljni skinuti te naočale i reći, aha, znači može se i drugačije gledati na život. I onda samo pitaš sebe šta je meni korisnije. Da li mi je korisnije nastaviti gledati na način na koji sam do sada gledao, ili mi je korisnije naučiti gledati život na ovaj način, na koji gleda ova osoba koja je ostvarila taj cilj, koji ja isto želim ostvariti, koja je ostvarila ova osoba, koja je sretna, koja je slobodna, koja živi slobodno, koja je zdrava. Kužite? Dakle, modeliramo ljude koji imaju jednake ili slične ciljeve koje mi sami želimo ostvariti. Wow. Ljudi, ne bi vjerovali, ali za 2 minute je prošlo sat vremena. Je li ima još neko pitanje? Da vidim, ja onako, čini mi se da sam ih dobro izrešetala. Ja daću vam koju sekundu. Tamo dok popijem malo. Ćao. Kako vam služi ovo što vam govorim? Da li me pratite?
Jer znate kako, ja dok vama to pričam, meni je sve jasno. Voljela bi čuti koliko je vama jasno. Šta vam mogu još reći? Da vidim. Koji datum? 11.4.2021. Znači to je za manje od 3 tjedna. Nedjelja od 10 do 13 sati. To čitam s papira. Ove tehnikalije moram čitati. Ovo sve mogu govoriti iz glave, ali ove tehničke stvari... Eto, nismo svi za sve. Da vidimo. Kaže Zizi, meni je jasno. Pa naravno. Kad si išao na NLP. Ja to preporučam svima na svijetu, jer to je ono što bi trebali učiti u osnovnoj školi. Znači da prvo naučimo koje su nam vrijednosti, pa da naučimo šta su uvjerenja, pa da naučimo šta je identitet, pa da naučimo šta su sposobnosti i vještine, pa da naučimo kako kreiramo naša ponašanja, naše navike, pa da naučimo u kakvoj je to vezi sa svim ovim nabrojanim, da naučimo kako naša okolina utječe na to i da naučimo kako to sve nabrojano možemo sami birati, možemo sami utjecati, možemo sami odlučivati koliko moć ćemo davati tim elementima da utječu na nas. Jer okolina može biti full podržavajuća, ali ako vi ne dajete moć tim ljudima koji vas podržavaju, njihova podrška vama neće koristiti. Ako ju ne iskoristite, kužite. Tako isto, ako je okolina nepodržavajuća, a vi joj dajete moć, recimo svojoj obitelji, oni mi svi kažu kao nemoj mijenjati svoje uvjerenja, izdaćeš svoju obitelj, to je zapisano u kamenu, onda ćeš ti reći gdje sam išla na NLP, idem još uvijek, sad sam na masteru, idem kod Slavice, NLP institut se zove. Što sam bila rekla? Da, dakle, okolina vam može, bez obzira kakva je, može vam služiti ili ne služiti. Dakle, ako je poticajna, služit će vam samo ako prihvatite njezin poticaj. Ako je okolina nepoticajna, služit će vam tako da ju ignorirate. Kao što sam ja u jednom periodu života morala ignorirati svoju okolinu, jer jednostavno ono što sam ja htjela, ciljeve koje sam ja imala, oni se nisu uklapali sa vrijednostima i uvjerenjima koje je imala okolina oko mene. I naravno da sam njima zvučala kao svemirac, jer kao, jesi ti normalna? Kako ti misliš uopće da ti to možeš, kad mi znamo da ti to ne možeš? Tako da sam se prvo morala maknuti od njih i reći, no me interesa šta vi mislite. Ja sam u procesu uvjeravanja sebe da ja to hoću, da ja to mogu, da ja to smijem, da ja to želim, da ću ja to napraviti. I onda kad sam dovoljno sebe uvjerila u to, onda sam to i postigla. I onda sam ponovno ih mogla integrirati u svoj život i reći kao, ajmo se sad opet družiti, sad mi ne možete ništa. Sad ja vama mogu pomoći, zato jer sam već dovoljno čvrsta u tim svojim uvjerenjima. Već sam dovoljno puta ponovila to što želim vjerovati, da me više sad ne može poljuljati tuđe uvjerenje ne služeće, kužite. Ovaj live je bio jako koristan, hvala ti. Evo, mogu reći da je bio koristan i meni, jer svaki put kad vam se obraćam, ja jednostavno na nov način, kako sam rekla integriram znanja, jer evo sad sam ovaj vikend, samo da vam dam za primjer koliko vremena ja zaista posvećeno provodim na sebi. Evo, ovaj vikend sam provela 13 sati, znači 13 sati, petak, subotu i nedjelju, sve ukupno 13 sati, aktivno radeći vježbe. Znači vježbe, skripte vježbe. Znači to su vježbe, vježba 1, vježba 2, vježba 3, vježba 4. I znači to su vježbe po pola sata, po 40 minuta u kojoj ja konstantno upoznajem sebe i doslovno kako bi rekla, kao kad čistite kuću i sad možete onak na brzinu zategnuti, kao malo zategnuti, zategneš, ne znam, deku, usišeš možda tako nešto, pobrišeš prašinu. Onda imaš onaj sljedeći level, baš oribaš kuhinju, onda imaš onaj sljedeći, ne znam, staviš u ove odvode, cijevi, varakinu, da mestesi već šta. Dakle, imaš dubinsko čišćenje. Tako isto u radu na sebi. Znači, imaš ove
početne, da ja kažem, metode ove estetske, kao malo ću meditirati da se smiri, malo ću pisati u dnevnik kad sam nervozan, onda imaš to kao lifestyle, znači ja ne moram biti nervozna da bi pisala u dnevnik, ja ne moram biti nervozna ili imati napad panike da bi meditirala. Ja meditiram, a onda kasnije biram šta ću. Hoću imati paniku ili neću. Biram, znači ja biram, više mi se ne događaju stvari, nego biram šta ću, kada ću, koliko ću, sa kojom namjerom, sa kojim ciljem, za šta mi to služi. I zato je sve bolja iskoristivost vremena moja, jer prije bi prošao bi mi dan, ne bi imala pojma kako, di, šta, bila bi frustrirana jer sam imala te ideje koje nisam ostvarila, nisam se pomaknula ni koraka i onda ja sam, hvala dragom Bogu, počela raditi na sebi, da sam rekla ok, ajmo procijeniti što ja kažem štetu. Aha, evo tu sam zapisala. Dakle, prva stvar koju ćemo raditi na radionici je da ćete sami provjeriti jeste li spremni. Mislim, naravno, svi koji ćete doći, znači da jeste spremni energetski, ali tom prvom vježbom ćemo još vašem umu pokazati gdje je i po šta je došao i šta će mu se desiti. Tako da ćete prvo provjeriti šta zaista znači komfort zona, šta znači izaći iz komfort zone i šta znači okusiti slobodu napuštanjem te komfort zone, odnosno širenjem komfort zone. Nakon toga ću vam, dakle, ajmo reći, bit će to kao mini predavanje u kojem ću detaljno objasniti uvjerenja, vrijednosti i ciljeve, što su, kako su veze i čemu služe. I onda ćemo nakon toga definirati vrijednosti. Dakle, sa te radionice ćete otići sa setom vrijednosti, svojih vrijednosti, gdje ćete možda po prvi put u životu ih imati napisane i reći, aha, to su moje vrijednosti, kao pa nisam imala pojma. Mislila sam da je ovo, ispostavilo se da je ovo, zanimljivo, zanimljivo. Onda ćemo nakon toga raditi jednu vježbu, ja sam zapisala nemilosrdna vježba suočavanja sa stvarnošću. Da, volim biti malo dramatična. Da, znači to je jedna vježba u kojoj ćete procijeniti svoja životna polja, gdje ćete doslovno, gdje nećete nakon te vježbe moći reći joj ne znam kako mi je to životno polje. Znači točno ćete znati, a to je prvi korak. Kad ti znaš kakva je situacija gdje, onda znaš na čemu raditi, kao kod mehaničara. Znači prvo ide dijagnostika, prvo ti kaže ovo je otkazalo, ovo ne radi, ovo je uskoro, ne znam, ovo će se potrošiti, kočnice lijevo desno, treba staviti goriva. Dakle, prvo dijagnostika, a onda kad shvatiš gdje si dobar, gdje zapinješ, u čemu imaš još puno prostora za napredovati, onda nakon toga ćemo raditi aksiome, odnosno afirmacije ili uvjerenja, zovite ih kako god hoćete. Dakle, rečenice koje će vam služiti za usporedbu da ocijenite koliko se vi daleko nalazite od određenog vjerovanja i što će vam dati jasan odgovor koliko vam je još potrebno da bi se približili vjerovanju onog što će vam pomoći da ostvarite svoj cilj. Ja sam li još nešto zapisala da vidim? Nemam pojma. To je to, ja mislim. Aha, cilj radionice, osvijestiti gdje ste, gdje želite biti i što vas spriječava, što vas je do sada spriječavalo u tome. Eto ljudi, promukla sam, prešla sam sat vremena u komadu, dakle još jednom 11.4. nedjelja od 10 do 13 sati, 3 sata intenzivne online radionice putem Zooma, znači sasvim je svejedno gdje se nalazite u svijetu. To je inače moj princip rada i prijavljujete se na mail, znači molim vas nemojte se prijavljivati u inbox jer u inboxu možda vidim, možda ne vidim, to tamo nemam pregled. Dakle, prijave na romana.lifecoach@gmail.com. Na mom profilu imate onu ikonicu za direktno kontakt i eto, tamo pošaljete upite, nakon čega, odnosno ne upite nego prijave, nakon čega dobijete
upute za plaćanje, upute za pristup radionici, šta sve trebate pripremiti. Mislim, trebat ćete pripremiti stabilnu internet vezu, mirnu prostoriju, 3 sata samo za sebe, olovku i notes. Znači, to su ono must have. I vodu, jel? Da. Kad vas obvije znoj, da se možete osvježiti. Do kada su prijave? Pa prijave, šta ja znam, sad ću ja to onako taktički reći, stavit ću prijave do, ako je 11. nedjelja, znači 10. 9. Ajde neka prijave budu do 7. četvrtog. Do 7.4. nek budu prijave, tako da vas ego ne prevari i da ne čekate zadnji čas, jer je to isto jedna od boljki, kao do kad su prijave i onda nakon do zadnjeg dana. Da, evo, ne želim to raditi ni zbog sebe, ni zbog vas, do 7.4. su prijave, dakle, kome je zaista stalo, tko to zaista želi, za njega i onako samo je ta radionica, za ovi koji se ne čekaju ništa, neka druga, neka blaža, neka manje intenzivna, neka manje transformirajuća. Ovo je fakat za one koji su spremni za skok iz aviona i skaču u slobodu. Ljudi, ljubim vas, pusam i sva dodatna pitanja, eto, na mail, tamo ću se još angažirati, odgovoriti vam. Ljubim vas. Ćao!